Baka došla iz dućana, hop i hop i hop, donijela mi mlijeko, čokoladni top. Stavim čašu na sto malim, sad ću piti ja. ali boca puna gdje je nestala. Gledam baku, gledam sto, nešto tu ne valja. Djed se krije, briše brk, od smijeha se valja. Kaže tiho, ups, bio sam žedan ja. Čini li se da sam popio mlijeka sva? Oj, oj, djede moj, gdje je mlijeko to? Čokoladno, slatko bilo je daš. Wow! Djed se smije, ne ljuti se mali moj. Meni mlijeko, ali zato sladoled je tvoj. Baka namigne i kaže samo malo stan. Moja baka uvijek ima neki tajni plan. Nova boca stiže, Hladna kao led. sad ću piti mlijeko poslije sladoled. Ja i djed na našem dvosjedu, čaše pune tu. Baka nam se smije dok gledamo nju. Malo mlijeka, puno smijeha, baš je lijep taj dan. Kod